čestitke za večerašnju predstavu. Trebalo ti je neko vreme da se asimiliraš u Šentjurju, a pokazalo se danas kako se igra košarka. Pa, hvala vam svim čestitkama. Priključio se ekipi prije neki mjesec i pol. Sigurno da mi trebalo vremena malo da se prilagodi na način igre nove moje ekipe i budući naravno za sljedeće godine. A ovo danas sam pokazao samo je svoj dobar dan i nadam se da će biti tako i budući. Uklopio si se u sredinu, u mjestu, znači u ekipu od prvog trenutka, znači prihvatili su te svi, a i ti njih. Da, stvarno sredina je super. Od mjesta tu do sa igrača mojih od trenera, svi su maksimalno prihvatili od prvog trenutka i hvala na tom. Rekao si već da osvojiš jednu sezonu, ambicije su vjerovatno veće od Šentjura, ali Šentjur je neka odskočna daska za... Pa da, ja sam 4 godine bio član Sarajevske Bosne prošle sezonu, odnosno ovu sezonu sam igrao u Lovrši. Sigurno tražio sam ekipu u kojoj ću moći da razvijem svoj potencijal. Naravno, ambicije su uvijek maksimalne, tako, ali tu sam negdje u skladu sa klubom. Šta će sada raditi? Još ostaješ u Šentjuru, još neke treningi vjerojatno preostaju? Vizu imam do 25. aprila, tako da već naredne sedmice moram da se vratim, ali sigurno ovo ljeto će biti dugo i radno.